Članstvo Interpola za Hrvatsku vrlo važno iz nekoliko razloga. Hrvatska je okružena državama članicama Europske unije, ali i trećim državama s kojima dijeli dugačku granicu. I nalazi se još uvijek na visoko rizičnoj balkanskoj ruti. Hrvatska će ulaskom u šengenski prostor biti jedna od država koja ima najdulju granicu, oko 1300 km. Interpolov I-24/7 komunikacijski kanal glavni je komunikacijski kanal za međunarodnu policijsku razmjenu podataka. Dovoljno je usporediti trenutak spajanja Hrvatske na Interpolov globalni komunikacijski sustav I-24/7 u travnju 2003. godine, gdje smo mi jedna od zemalja koja najviše koristi kompletnu infrastrukturu. Još možemo samo navesti da je korištenje komunikacijskog kanala Interpola vrlo bitno za sigurnost ne samo Hrvatske, već Europe, odnosno cijelog svijeta. I ja se nadam da ćemo kao policija Hrvatske doprinijeti da te baze popunjavamo što brže i da ih možemo koristiti što u kraćem roku, tako da se možemo boriti protiv globalnog terorizma, odnosno cyber kriminala.